U ponedjeljak je u Londonu dobio potvrdu da je u proteklih 365 dana bio najbolji igrač na planeti, kad mu je uručena nagrada u izboru FIFA. Luka Modrić s Realom i reprezentacijom Hrvatske zadivio je nogometni svijet. Uprkos brojnim uspjesima na terenu, jedan trenutak van travnjaka ima posebno mjesto. There is so many... Toliko je toga što ću pamtiti zauvijek, ali se ništa ne može mjeriti s danom nakon finala svjetskog prvenstva, kada smo se vratili u Hrvatsku i vidjeli koliko nas je ljudi došlo pozdraviti. Od aerodroma do centralnog trga kroz mase ljudi putovali smo više od 7 sati, koji su nam proletjeli vrlo brzo. Tek tada smo postali svjesni uspjeha koji smo napravili i koliko je to usrećilo sve stanovnike Hrvatske. Nakon ljeta i snova nije bilo mnogo vremena da se 33-godišnji kapiten Hrvatske odmori i sabere utiske. Imao sam samo 3 sedmice odmora nakon finala mundijala i to mi je bila najkraća pauza u karijeri. Prvu sedmicu sam slavio što me na kraju potpuno iscrpilo. Uspio sam otići i na kratki odmor s porodicom. Zbog toga mi je trebalo nešto više vremena da uhvatim pravu formu. Mislim da je sve vrijedilo jer smo željeli da ova generacija s reprezentacijom napravi nešto veliko i to smo uspjeli. Za desetku Reala i Hrvatske, koja je prekinula dugogodišnju dominaciju Mesija i Ronalda, nema stajanja. Modrića očekuju novi veliki izazovi na klubskom i reprezentativnom nivou. Mustafa Radončić, Al Jazeera.